Dobar dan, poštovani gledatelji. Dobar dan, drage bake, djedovi, starčići, penzići. Svaka osoba, bez obzira na godine, zaslužuje poštovanje pri obraćanju i oslovljavanju. Kada su stariji u pitanju, u javnom prostoru i ustanovama u obraćanju njima, nerijetko izostaje to poštovanje. Pa im se umjesto gospodine i gospođo često obraćaju tepajući im kao djeci ili onako kako sam vas na početku pozdravila. Uobičajeni ritual prije ručka gospođe Marije Nine Katalenić i gospodina Petra Ivankovića ispred Zagrebačkog doma za starije Sveta Ana. Malo druženja i ugodnog razgovora s domskim osobljem. Dobar dan, gospođa Nina. Dobar dan. Kako ste? Hvala, dobro. Čekate ručak? Da, evo, čekamo ručak, razmišljamo o ručku, poslije ručka obaveze isto neke imamo i tako dalje. Jel hoćete možda da vam izrecitiram onu jednu pjesmicu o domskoj sobi? Naravno, da ću. Domska soba. Moja soba nije samo domska soba, to dom je moj. U njemu vlada mir i spokoj, u njemu moje cvijeće diše i smiješi se name da srce kuca tiho i tiše. I tako dalje, nećemo sad dalje, samo posjetim na prvu kiticu. A sad na ručak možete. Da, hvala lijepo. Dobar teko. Hvala lijepo. I baš ovakva komunikacija ih veseli, za razliku od one žargonske, koja se sve više uvlači u svakodnevno ophođenje sa starijima. Dobar dan, dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Bog mitica, kak ste mi slatka. Frizurica mi je top. Vi, Zlato, jeste dobro? Ja sam dobro, ali nisam vaše zlato. Hvala vam lijepo da ste tako pažljivi, ali ja nisam vaša Mikica. Joj, oprostite, drugi put ću sigurno biti malo pristojnija i bolja. Nemojte se ljutiti. Ne da nas jako smeta, ali smo iznenađeni. Morat ćemo se prisjetiti bontona, da je po bontonu poželjno da se ljudi oslovljavaju sa poštovanjem i dostojanstvom i da zapravo spominjemo njegovo ime ili prezime, što već znamo. Ipak lijepo je ako se oslovljavamo sa gospođom, gospodine i tako, dok se malo bolje ne upoznamo. A kada se jedanput upoznamo već, onda možemo si malo dozvoliti neke druge pozdrave i načine ophođenja. Dobar dan, Dobar dan, gospodine Petar, kako ste mi? Hvala na pitanju, dobro. Baš mi je drago. Vi ste mi danas dobro, to je neka nova frizura, zgodni ste mi. Hvala lijepo, pa je. Uvijek malo nekih promjena, nije loše. Naravno. Da. Kada ćemo prestati službeno oslovljavati čovjeka njegovim imenom i prezimenom, jer to izgleda doista i malo nešto službenije, ovisi o našem dogovoru i našoj interakciji. Poželjno je da ljudi koji rade u domovima i koji su u neposrednom kontaktu sa korisnikom, da ga pitaju na koji način bi on želio i dozvolio da se njega oslovljava. Ja sam imala želju kad sam došla tu da se prilagodim tome, prema tome da ne iščekujem ni kako će me zvati, ni kako će mi se obraćati. Ja ću ispunjavati svoje obaveze kao korisnica ovoga doma, da budu svi zadovoljni, a normalno tim ću biti ja zadovoljna. Zvali su me manje više imenom. Obiteljskoj atmosferi koja se želi stvoriti u domu pridonosi svakako i neformalno međusobno oslovljavanje. Taj dio kad prijeđemo taj odnos službeni koji je na početku bio imenom i prezimenom, dolazimo do onog jednog puno intimnijeg, ali u pozitivnom smislu odnosa, i kad se nekome omakne i kad stariju osobu oslovi sa draga ili zlato, kako ste danas, nema ničega negativnog u tome, već je to samo izraz i poštovanja i brige i
zajedničkog suživota. Raspoloženje je faktor koji također može utjecati na komunikaciju, no na poštovanje u međusobnom obraćanju nikada se ne smije zaboraviti. A kada vam se netko, osim vaših unuka, može obratiti sa bako ili djede? Kada se ta formalna komunikacija može zamijeniti s onom neformalnom? Razgovaramo u našoj današnjoj emisiji. Pozdravljam gospođu Biserku Budigam, umirovljenu profesoricu psihologije. Gospođo Budigam, dobar dan i dobro nam došli. Hvala. Jeste vi, nakon što ste postali pripadnica te famozne treće dobi, zlatne dobi, kako god se ona već zvala, primijetili neku razliku u oslovljavanju? Jeste li ostali umirovljena profesorica ili ste postali baka ili penzička ili biba, biserka? Postala sam sve, samo ne profesorica. Ja ne pamtim doista vrijeme kad mi se netko obratio sa profesorica. Pogotovo ovi naši umirovljenici koji su naučili inače da budemo međusobno malo intimniji. Međutim, mislim da ne bi trebalo suviše često. To može biti neko ko doista godinama se znamo i to da se spustimo na nivo nekakvih, tako da kažem, žargonskih komunikacija, odnosno naziva za dotičnu osobu. Mislim da treba dužno poštovanje iskazivati svakom čovjeku i svako je, što kaže stara poslovica, pod svojim šeširom gospodin. I najbolje je da se oslovljavamo sa onim zapravo izrazima koji su svakodnevni u našoj. Gospođo, gospodine, sa nepoznatim osobama. Ja sam baka samo svojim unukama. Čak ni svojoj kćeri nisam baka i to ni ne oslovljavamo se tako bako ili ne znam, mi prijateljice međusobno. To može biti kao šala. Jel, ajde bako malo požuri ili nešto uzgred, ali inače u normalnoj komunikaciji mislim da se treba zadržati upravo ono što smo u određenom trenutku i času. Jeste li vi doživjeli da vas primjerice u dućanu, u javnom prijevozu ili u nekoj javnoj ustanovi oslovljavaju sa bako, da se prema vama odnose kao malom djetetu? Gledajte, ne samo to, nego vrlo često imate još jednu grublju situaciju, a to je da vam neko veli stara makni se, stara ovo, stara ono, što je vrlo ružno i grubo. To mi nismo zavrijedili. Mislim da čovjek ima svoje dostojanstvo. Ja nikad ne bih se usudila ni reći nekome tako ružnu riječ, jer svako sigurno poštuje sam sebe, ako ne i druge. Članica ste i Sindikata umirovljenika Hrvatske, tamo ste jako aktivni. U travanjskom broju časopisa Sindikata umirovljenika Hrvatske izašao je upravo članak o komuniciranju i oslovljavanju starijih, pa se tamo navodi kako se recimo korisnici domova za umirovljenike često puta u medijima, pa čak i od resornih ministara, ti ljudi nazivaju štićenicima. U čemu je tu problem? Evo, objasnite nam. Mislim da nije dobar izraz štićenici, jer tko i zašto bi trebao štititi te ljude? Od koga? Zašto? Mi ako smo ostarjeli i trebamo tuđu pomoć i skrb, onda nismo nesposobni uopće za život, nego moramo određenu pomoć dobiti, ali ne možem nitko mi reći da sam ja, ne znam, sad stara, ne znam, nesposobna. Jer općenito štićenici su odrasle osobe koje su lišene poslovne sposobnosti. I nas nitko ne treba štititi dok nismo upravo kao osobe degradirani nekakvim zapravo zakonskom nekakvom etiketom koja je nužna zbog naše promjene koje utvrdi stručnjaci utvrđe. Ako nismo sposobni za samostalan život, onda to može samo stručnjak reći, a ne može niko. I najgore od svega je to. Ta intimnost, to nije prirodna intimnost. Ja često puta kad dođete, ne znam, u neku trgovinu, bakica kaj trebate, kaj bi vam pomogla ili tako nešto. Čemu to?
čemu to? Ja sam kupac kao i svi ostali i molim da me se oslovljava s dužnim poštovanjem. Jesu li to možda nekakve predrasude koje mi živimo u društvu, posebno kada su stariji u pitanju, pa onda kao to više nije ni bitno, njihovo zanimanja ostala su iza njih, oni su sad pretvoreni u penziće, u bake i djedove. Da, to je takav stil i navika godinama i to nitko nije krenuo da malo zadrži dostojanstvo starijih osoba što duže. Da oni ostanu, danas je drugačije. Prije su bakice doista vrlo rano postajale bakice i onda su one i prihvaćale takvu dužnost i prihvaćale su takav i naziv, jer to je bio izraz nekakve emotivne prisnosti unutar obitelji. Međutim, danas to ne. Bakice su još uvijek žive, bakice pomažu obitelji, bakice se rade, puno ovih starijih osoba radi konkretne poslove koje su radili cijeli život i mislim da to ne bi trebalo uopće biti u komunikaciji, svakodnevnoj komunikaciji. A što je sa komunikacijom kod liječnika? Primjerice, to smo svjedoci često puta da čujemo, pa to se ne isplati, on je i onako star, ne isplati ga se operirati, odnosi se prema starijima upravo kao prema djetetu tepajućim. Evo, možda imate i neko osobno iskustvo. Imam jako puno osobnih iskustava i sa liječnicima. Liječnici to drugačije nas percipiraju. Oni nas percipiraju, liječnik, ja trebam pomoći, trebam brzo, imam još nešto ovo, nešto ono, puno je posla. Ja znam da imaju, to sam uvjerena. Međutim, mislim da bi bilo dobro da svaki pogleda. Ja sam doživjela da me liječnik nije ni pogledao. On je pisao, pitao me nešto, pisao na mašinu istovremeno, šta sam ja recitirala, šta me boli. I tu je bila pogreška. Liječnik ipak treba malo i smješka pokazati i uliti nadu unaprijed čovjeku. Svaki čovjek koji dolazi liječniku zabrinut je za svoje zdravstveno stanje. To nema ni nekakvih profesionalnih, recimo, spasilačkih trenutaka da se možeš ti obraniti od brige za svoje zdravlje i sve sad misliš se šta će reći, šta ću dobiti, kako ću to preživjeti, jer to ne možemo riješiti mi, ja neću kukati nad svojom sudbinom. Kada govorimo o javnom prostoru, posebno kada se referiramo na političare, primjerice trenutak donošenja proračuna u Saboru, onda često puta čujemo da oni kažu, pa i sami ministri, mirovine su najveće opterećenje proračuna. I kad ih pitamo zašto tako govorite o mirovinama da su opterećenje, da se ti ljudi trebaju osjećati kao da su teret proračunu, društvu, financijama, onda pa ne vidimo u tome ništa loše. Kao da toga nisu svjesni. Koliko to utječe na umirovljenike, na ono što ste vi zaradili na kraju krajeva? To jako utječe na umirovljenike, jer čovjek se uvijek osjeća tako jadno da svaki puta kaže najveći su nam problem umirovljenici, bez obzira na to koliko ti umirovljenici šute i trpe. Velika većina umirovljenika se stidi svog siromaštva i to nije nikome lijepo i drago biti siromašan. Svi bi htjeli imati više mirovine i sve. Međutim, to stalno nabacivanje, kao vi ste krivi. Imate i osjećaj, često puta sam bila u situaciji da veli pa kaj sam ja kriv ili kriva za to, kaj sam ja tak imam malu mirovinu, sam bil bolestan, nisam dosta radil, nisam mislil, jer ima onih koji priznaju, nisam mislil u mladosti kak bom prošao u starosti, kolike će biti moja primanja i slično. Nismo uzeli olovku i papir. Danas je to već ipak malo češća situacija da ljudi ipak paze do kad će raditi, koliko će raditi i možda su danas
upoznati umirovljenici u ta svoja i prava, a i u obveze koje moraju izvršiti i oni se tako i ponašaju. Kad je u pitanju općenito komunikacija sa starijima, često puta pomislimo joj, pričaju sporo, pričaju dugo, pričaju opširno. Je li to uvijek samo problem sa starijima? Je li možda i mi mladi, nekad mlađi, možemo vama reći, dobro, možete li to malo skratiti, možete li mi to malo sublimirati? Slušajte... Je li to uvredljivo na kraju krajeva? Ne, to nije uvredljivo, slušajte, zato što svaki čovjek ima problem koji ga muči i tišti i to želi u detalje ispričati i tako misli da je to najvažnija stvar na svijetu jer se to njemu dešava. Dakle, tu ne treba biti, nego reći dobro, eto, razumjela sam na jedan pristojan način, ne prekidati grubo. I ne čovjeku reći kaj ste dosadni ili ne znam, lijepo reći sve razumijem, ja isto sam u toj situaciji da sam starija, da imam svojih problema, pa razumijem i vaše probleme, pa mislim tu treba biti, starije osobe su osjetljivije, starije osobe su drugačije od mladih. Prvo, često puta ne razumiju doslovno što želi reći, sam ne zna izreći i tu dolazi do nekakvih nesporazuma pa vidi da ovaj mladi već čupka i misli si svoje. Mislim da tu trebaju mladi više pokazati razumijevanja, ali samo dostojanstveno. Ne da ono kaže ajde bakica daj skrati ili jer nekad žele biti i duhoviti. Mislim da bi trebalo tu komunikaciju između starih i pogotovo mladih malo uljuditi, da tako kažem. To je najvažnija ipak obitelj. Obitelj, obrazovne ustanove, sve naravno počinje iz obitelji preko vrtića i škola. Evo, nekako se nadam da smo mi kroz ovaj razgovor malo doprinijeli toj uljudnijoj komunikaciji, posebno sa starijima i ono što ste vi na početku rekli, svatko je gospodin ispod svoga šešira, pa tako neka ostane i svim mlađima i ovima koji su u različitim ustanovama i političarima u Saboru da pokažu i kroz komunikaciju i kroz oslovljavanje to jedno dostojanstvo i poštovanje koji stariji zaslužuju. Vama, gospođo Budiga, najljepša hvala što ste bili gošća danas u našoj trećoj dobi. Hvala.